Vitna, maleno mjesto srca mog. Vitna je mjesto bogate povijesti i kulture. Nisu ga samo Rimljani izabrali za svoje boravište, već su ga i turski osvajači proglasili svojim središtem. A bio je bitan austrougarskoj vlasti. Ovo je kraj zanimljive povijesti i bogate tradicije, ali iznimne sadašnjosti. Smješten je u najljepšem dijelu Ljubuškog, na rubu polja, uz izvor Vrela Vrioštice. Jedna stara pjesma kaže da bi znala kraljica Libuša svu ljepotu polja Vitinskog, nju bi vile u Vitinu snile. U zapadnom dijelu Hercegovine, u romantičnoj okolini, koju natapa i za vrijeme ljetne žege, raslađuje rijeka Vrioštica. Prostire se to malo mjesto koje je bilo poznato i prije više od 2200 godina, kada su ove krajeve počeli naseljavati Rimljani. Ime Vitna spominje se na više lokaliteta od Grčke na otoku Peloponezu, Kosova i nekoliko lokaliteta van Europe. I po porijeku same riječi Vitna bi moglo, moglo bi se naslučivati da su Vitnu osnovali Rimljani, jer latinska riječ vita znači život. Rijeka Tihaljna, mlade Trbižat, je desni pritok Neretve, a prolazi kroz Vitinsko polje. Klokun teče kroz polje, svega nekoliko stotina metara, pa se uljeva u Tihaljno. Nešto niže, Tihaljna opet mijenja ime i zove se Mlade. Ovim imenom je narod prozvao rijeku, neobično od hercegovačke ime, priča mnoge priče, povezano s mladima. Jedna priča kaže da su na groblju šematori za vrijeme turske vladavine održane mise i tu bi se begu na godinu dana birala podložnica. Beg bi svake godine izabrao drugu djevojku, a ovoj staroj bi pronašao mladića za udaju. A one se dogovorile da će izabrane s mosta skočiti u rijeku. Tako je rijeka dobila ime Mlade na sjećanje na te mlade djevojke. U blizini je vodopada Kočuša i buk u Grabovu Vrelu. Vitna je mjesto rođenja književnika Mehmed Bega Kapetanovića, koji je njenu čar i ljepotu otpjevao. Oj Vitno, slavo stara, koga još ti ne opčara? Pa kakvo je čudo jeli, da te hvali svijet bijeli. Pred samim ulazom u Vitno iz Ljubuškog, s desne strane, na malenom brežuljcu, opkoljeno maslinama i šipcima, uzdiže se dvor i kula posljednjeg Ljubuškog kapetana i njegovih potomaka Kapetanovića. Dvorac na kome stoji natpis Moj dvorac je golema zgrada, ima na drugom katu i balkon, a svakom čovjeku upadaju u oči mnogi i lijepi prizori. U Vitnu, uz Vitnu podignut je spomenik Pali Mučičkom boju 1832. godine, te se i danas može pročitati natpis na spomeniku. Dragi Bože, ti se smiluj, ti pomozi svome robu, ko junački krv prolije, nek miruje u svom grobu. Idući dalje od dvorca Begova Kapetanovića, prema zapadu još je prema zapadu je varoš Vitna. Možda za 200 većinom kuća ispod samog brda. Zapadno je lijepa katolička crkva sa župnim stanom, a niže od izvora je postojala hidrocentrala koju je napravila Austro-Ugarska. I to je bila prva hidrocentrala u Bosni i Hercegovini. Uzato valja istaknuti da je kroz Vitnu, zapravo kroz Vitinsko polje i to malo niže ispod pučke škole, prolazila glavna rimska cesta Solin-Narona. Nedavno je u Vitni, prilikom radova pri iskapanju i postavljanju vodovoda, pronađeno 30 primjeraka čovječe ribce, od kojih su neki već bili veći od 30 cm, što ih svrstava među najveće ikad pronađene.
Proći ćete mnoge lijepe hercegovačke krajeve i predjele, pa opet nigdje nećete naći tako romantičnog i pitomog mjesta kao što je Vitina. Zato i pjesma kaže, da bi znala kraljica Libuša svu ljepotu polja Vitinskog, nju bi vile u Vitinu snile. Vitina je tako dostupna i tako lijepa, uistinu kao stvorena za život, uživanje, ali upoznavanje nas mladih s prošlosti i našom baštinom. Video sekcija osnovne škole Tina Ujevića Vitina.